Pašće ovdje, pašće ovdje. Zorane, sram te bilo. Prvo, barani pa se kao gulaš kuvan. I will dress. This looks good though. This is fun. Is there a possibility so you can? Is that a? How come I'm the judge? Because I like eating balls. Ako slučajno gospodinu Putinu zasmetaju zapadne sile, doći će ovdje da i mi skuvamo muda i da Putin nastavi dalje sa svojom silom koju što je do sad radio. Nakon ovog festivala, kada muškarci odu kući, pošto pospešuje libido, posle toga će biti odlično sa ženama ili sa devojkama?